Ministar će sutra posjetiti i kampove za izbjeglice na granici sa Sirijom. Može li se migrantska kriza zaustaviti već tu u Turskoj? To se i pokušava, ali riječ je o globalnom fenomenu i vjerojatno najvećem izazovu današnjice i vrlo teško da se jedna zemlja sama s tim fenomenom može nositi. No međutim, podsjetio bih ovdje kako je Turska odigrala jednu od najvažnijih uloga u zaustavljanju velikog izbjegličkog vala 2015. i 2016. godine, najvećeg izbjegličkog vala u posljeratnoj Europi. Samo 2015. iz Turske u Europsku uniju ušlo preko 1 milijun migranata. Međutim, nakon što je Europska unija s Turskom potpisala sporazum o sprječavanju ilegalnih migranata, taj broj je drastično smanjen. Međutim, taj ugovor ima svoju i cijenu. Europska unija se obvezala Turskoj platiti 6 milijardi eura. Od toga je hrvatski iznos oko 9 milijuna eura. Mogu li se ilegalne migracije spriječiti ovdje u Turskoj? Najbolje je da pitamo ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića. I ministre, je li vam vaš turski kolega danas dao jamstvo da će Turska poštovati ugovor s Europskom unijom unatoč određenim tenzijama između Brisela i Ankare? Turska provodi onaj dio obveza iz zajedničke izjave Europska unija Turska, koji je zaustavio taj veliki migrantski val iz 2015. i 2016. godine. Međutim, ono što je bitno, mi sa Turskom moramo stalno održavati kontakt, moramo naravno i zbog sebe doći i vidjeti kako stvari ovdje stoje. Sutra ćemo ići na granicu sa Sirijom. Dakle, ovo je jedna ozbiljna situacija i za Tursku, i za Europu, rekao bih i za cijeli svijet. Mi smo ovdje ne u zemlji iz koje ljudi odlaze, ali koja je najbliža izvorištu migranata, barem kada govorimo o Siriji, o zadnje vrijeme i o Afganistanu i Pakistanu. Dakle, jedini odgovor na to je suradnja između Europske unije i Turske. Turska ima i svoje poteškoće, dakle u ovom trenutku je oko 4 milijuna sirijskih izbjeglica u Turskoj, a u zadnje vrijeme su zabilježili više od 600 tisuća ilegalnih ulazaka u Tursku. Što je ilegalnih ulazaka, ministar, da vas pitam. Turske vlasti tvrde da su lani spriječile ulazak oko 300 tisuća ilegalnih migranata u Hrvatsku. I Hrvatska je posljednje vrijeme suočena... 300 tisuća ilegalnih migranata u Tursku, a Hrvatska je posljednje vrijeme također suočena s krijumčarima ljudi. Može li Hrvatska nešto naučiti iz turskog primjera? Ne, mi sa Turskom moramo surađivati. Kad spominjete mreže krijumčara, one su toliko dobro povezane da njihovi kraci dolaze do Turske. Mi smo prošle godine udvostručili broj otkrivenih kaznenih djela, nekih 620 ljudi procesuirali, zapravo krijumčara migranata. Međutim, da bismo bili efikasniji i stalno u stanju odgovoriti na taj izazov, moramo surađivati sa svim državama na tom smjeru, a Turska je tu jedan od ključnih partnera za cijelu Europu. Europska unija obvezala se da će za svakog ilegalnog migranta kojeg vrati iz Grčke u Tursku prihvatiti jednu sirijsku izbjeglicu iz Turske. Iako neke europske zemlje odbijaju prihvatiti izbjeglice iz Sirije, Hrvatska je već prihvatila oko 150 sirijskih izbjeglica, međutim to nije kraj. Koliko će u konačnici Hrvatska primiti sirijskih izbjeglica i kako ih integrirati? Vidite, mi smo se obvezali na to još 2015. godine. Također je vlada 2017. donijela odluku o tome da ćemo primiti dodatnih 100 izbjeglica iz Sirije, ponavljam, izbjeglica. Dakle, Hrvatska vodi jednu principijelnu politiku, mi ne dopuštamo ilegalne migracije, dakle tu hrvatska policija čuva, štiti hrvatsku granicu, pa koja je i najduža vanjska granica Europske unije od ilegalnih migranata. Međutim, mi pokazujemo i solidarnost ne samo sa tim unesrećenim ljudima kad govorimo o izbjeglicama, nego i sa drugim članicama Europske unije, jer jedino solidarnim pristupom i koordinacijom i suradnjom sa svima kojih se to tiče, a tiče se, kao što vidimo, cijelog niza zemalja, možemo doći do rezultata.
Zahvaljujem ministru koji će sutra obići 3 izbjeglička kampa sa sirijskim izbjeglicama u blizini sirijske granice. Sve ćemo to dakako popratiti u sutrašnjim informativnim emisijama. Toliko od nas iz Ankare.